Dobar vam dan u novim pokretačima društva. Proteklog tjedna održan je Quattro River Rally, kojeg su uz miris oktana i puno adrenalina mnogi prepoznali kao iznimnu gospodarsku priliku. Pogledajte kako je to bilo u Karlovcu i uz njegove četiri rijeke. Sudionici prvog Quattro River Rallya stigli su u Karlovac već danima prije službenog starta. Na prostoru ŠRC-a Korana održan je tehnički pregled, a već uoči glavnih događanja najavljeno je kako će se natjecati 50 posada koje u svojim timovima imaju više od 500 članova. Posljednje informacije uoči službenog starta predstavila je direktorica utrke Mirjana Šimek-Bilić. Da mu kratko kažem kako smo krenuli sa ovim natjecanjem, prvim QRR Karlovac. Danas smo ujutro podijelili roadbooke posadama kako bi one mogle otići na upoznavanje staze, što su one danas odradile, te smo također odradili verifikaciju i tehnički pregled. Jako smo zadovoljni sa trenutnim stanjem i baš se veselimo sutrašnjem danu. Sutra nas ujutro odmah očekuje shakedown od 9 do 12 i nakon toga već krećemo sa postavljanjem prvog brzinskog ispita ovdje u centru Karlovca, gdje vjerujemo da će biti jako puno posjetitelja i mislimo da će biti jako atraktivno. Naravno da su već uoči utrke svi iščekivali nedjelju koja je predviđena kao udarni dan. Za nedjelju očekujemo da će zapravo sve ići po planu. Staze su poznate našim natjecateljima, lijepo je vrijeme što nam ide jako na ruku. Mislim da su ekipe jako dobro pripremljene i sudačke i natjecateljske, tako da stvarno očekujemo da će biti sve u redu. Tek neke od 50 posada koje sudjeluju na utrci na četiri rijeke predstavio je Mato Šebalj u ime autokluba INA Delta. Start na listu prijava predvozi Kajetan Kajetanović, Poljak, trostruki evropski prvak, četverostruki prvak Poljske i prošlogodišnji prvak svijeta u VRC 3 kategoriji. Mislim da je to respektabilan vozač koji će značajno pridonijeti sportskom ugledu ovog natjecanja, no to ne znači da su svi ostali manje važni, manje značajni. Startni broj 2 će imati Jan Černi. On je mlad vozač, pa nema još toliko iskustva i vozača, ali je učesnik ovog godišnjeg svjetskog prvenstva sa Rally 3 automobilom. To je automobil s pogonom na 4 kotača, slabiji nešto od R5 automobila, ali vrlo konkurentan. Nastupao je na Monte Carlo, nastupat će na Croatia Rallyu i dodijeljen mu je startni broj 2. Preskočit ću startni broj 3 pa predstavit startni broj 4. Ne. Treba li nešto govoriti o Niki Puliću? Ja znam na pamet triput prvak Europe na brdskim trkama, triput prvak države u ukupnom poretku u reliju i nebrojeni broj titula na kružnim i brdskim stazama. Legenda našeg automobilizma s kraja prošlog i ovom stoljeću. Molim vas jedan pljesak. Kad predstavljam broj 4, onda mi dopustite da sam malo privatan ili pristran. Juraj Šebalj, 11 puta državni prvak u ukupnom poretku u reliju, još je k tome dodao jednu u klasi, 2 put pobjednik Kupa Felicija, gdje se natjecao sa Nikom, i tu su negdje egal, i na brdu i na krugu, i 2 put Borisu Durlenu u reliju terenskih automobila državni prvaci. Svoje očekivanja oko ove utrke, ali i oko VRC-a, predstavio je i proslavljeni automobilistički as Niko Pulić. On je prošle godine zbog korone bio prisiljen propustiti natjecanje. No ove godine spreman je i najboljima pomutiti planove. Pa ja sam to već najavio i prošle godine, a evo i ponovit ću. Ovo je meni jedan trening pred VRC, upoznavanje tima, novog automobila. Ja definitivno ove godine, nakon 40 godina karijere, ostavljam se utrka, jer mislim da i ako postigneš neki rezultat u bilo čemu, ne mora to biti u športu, da je na kraju krajeva vrlo bitno odlučiti kad stat. Mislim da je došlo vrijeme, imam 60 godina, 40 godina karijere i iskoristit ću ovaj reli na četiri rijeke, isključivo ovo što sam vam rekao. I VRC je stvarno ono, doviđenja. Naravno, pravi oproštaj moj će biti tamo gdje sam započeo, gdje sam napravio karijeru, gdje sam stvorio
i sebe i automobilizam u Hrvatskoj i doveo brsku utrku na kraju krajeva u Hrvatskoj, to je prvenstvo Europe na brdu. Ali što se tiče onog nekog glavnog dijela, ajmo reći kako se čovjek može bolje nakon tolike karijere oprostiti nego VRC, prvenstvo svijeta, ono s čim se ja bavim 40 godina u svojoj državi. Mislim da je to, da je to ono baš, da malo ko to može i doživjeti i da je to ono baš šlag na kraju torte. Pulić se i konkretno obratio suparnicima na utrci, kao i startnom broju 1 koji stiže iz Poljske. Evo, uživat ću, stvarno ću uživat. Od sutra se selim, od sutra se selim u Karlovac i tu sam do nedlje i sa spavanjem. Naravno, prije svega radi treniranja. Neću baš tako dozvoliti Poljaku da se prošeta. Nemam što traži pored njega, ali neću mu se predati moj teren. Treba poštovati njegovo znanje. 3 evropske titule nije malo. Imam ih i ja 3 evropske titule, ali nećemo drugo. Quattro River Elite donio je u Karlovac izniman sportski događaj s velikim imenima. Jednako veliki interes Karlovčana i njihovih gostiju i na kraju nikako manje važno i veliku gospodarsku korist. Uz mnogobrojne turističke djelatnike, važnost ove manifestacije potvrdila je županica Martina Furdek-Hajdin. Reli 4 rijeke je jedno veliko dobro za sport, za turizam i za gospodarstvo naše županije i cijele naše domovine. Naše 4 rijeke na koje smo ponosni, isto tako i naša 3 grada i naše 3 općine, ja želim da budete dobri domaćini i da utrku održite i atraktivno i kvalitetno, ali i sigurno. Svima vama koji ste prepoznali našu županiju kao mjesto gdje želite održati ovakvu utrku, veliko hvala, ali dužna sam se zahvaliti svima koji su danas, a i sutra, biti sa nama da ova utrka bude sigurna, a to su naše žurne službe, naši vatrogasci, naši članovi hitne medicinske pomoći, članovi Gorske službe za zaštitu i spašavanje, a isto tako i naša policija. Brojni volonteri, brojni profesionalci. Ono što je naš glavni cilj je da se turizam u Karlovačkoj županiji ne odvija samo ljeti, a vjerujem da će ovaj vikend biti prepun i naših gostiteljskih objekti, da će imati puni smještaj i to je cilj. Kraj ožujka, a nadamo se i VRC-u krajem travnja. Da je riječ o iznimnom događaju za Karlovac potvrdio je gradonačelnik Mandić, zaželjivši da utrka u Karlovcu postane tradicija. Sve vas srdačno pozdravljam, pogotovo vas goste koji niste iz našeg grada. Ja sam uvjeren da ćete se opet vratiti nekom drugom zgodom. Poseban pozdrav naravno i natjecateljima, vozačima, čestitke gospodinu Šebalju. Drago mi je da danas ovdje vidim puno mladih ljudi. Vjerujem da će taj adrenalin koji izaziva ovaj sport na neki način i njih natjerati da se s njim bave u kontroliranim uvjetima, a ne na gradskim ulicama. I vidimo se sljedeće godine. Mnoge veseli podatak kako će nakon Quattro River Elite u Karlovačku županiju za samo mjesec dana stići i utrka svjetskog prvenstva VRC. Na kraju, pobjednik prvog Quattro River Elite je Poljak Hubert Laskovski. Drugo mjesto osvojio je Čeh Jan Černi, dok su treće i četvrto mjesto zauzeli hrvatski predstavnici. Niko Pulić je tako treće plasirani u ukupnom poretku, dok je iza njega Juraj Šebalj. Vrlo dobar nastup imao je i predstavnik Karlovačke županije, Željko Magličić, koji je zauzeo 19. mjesto od 36 posada koje su završile utrku. Iako konkretne brojčane pokazatelje tek treba sumirati, prvi čovjek turističke zajednice Karlovačke županije Željko Fanjak potvrđuje kako su svi dostupni pokazatelji iznimno pozitivni. Govorimo o događaju nacionalnog karaktera, o zapravo i međunarodnog, s obzirom da je bilo dosta vozača iz ostatka Europe. Veliki događaj za cijelu Karlovačku županiju, pogotovo za grad Karlovac. Bilježili smo povećani interes za smještajnim kapacitetima i evo sad zbrajamo rezultate i vjerujemo da će sigurno imati utjecaj na ukupnu statistiku za mjesec ožujak. Bilježimo, kažem, povećan interes za smještajnim kapacitetima, restorani su također dobro radili. Mi govorimo o preko 300
natjecatelja, odnosno članova njihovih servisnih timova koji su došli iz drugih gradova i drugih zemalja, koji su noćili ovdje nekoliko dana. Cijeli grad je nekako živno i vjerujemo da je to dobar potez. Najbolji vozač na reliju iz Karlovačke županije je Željko Magličić. Pa ja sam jako zadovoljan sa tim događajem. Mislim da je, ako možemo izmjeriti uspješnost, mislim da je stvarno uspio. Najveći pokazatelj mislim da je količina gledalaca koja je bila u stazu, koja je bila na svečanom startu i na cilju. To su nekakve brojke ljudi koje ne viđamo inače na utrkama u prvenstvu Hrvatske. Očito ovdje populaciji nedostajalo možda i takvog sadržaja ili bilo kakvog sadržaja, tako da rekao bi da je to jako dobro bilo prihvaćeno. Karlovčani su se pokazali kao dobri domaćini, gostoljubivi i to sve kad zbrojimo, očito da imamo nešto što će ići iz godine u godinu, što će postati tradicija, a to je i bila želja. Znači nije bila intencija da sad tu napravimo jednom prigodom nešto gdje ćemo se ja i nekolicina mojih kolega eto tako da kažem izdivljati, nego smo stvarno htjeli napraviti priču koja će biti održiva na dugi period i koja će dati nekakvu dobrobit cijeloj zajednici i društveno i sportski i turistički i gospodarski. Mislim da to možemo graditi još samo na bolje, na više iz godine u godinu sa ovom ekipom koja je bila tu uključena, to 100% i možemo bez problema. Već sada interes pokazuju i brojni gospodarstvenici, ugostitelji, svi su tu prepoznali nekakav potencijal, tako da ako ćemo širiti taj krug ljudi koji su u to uključeni, to može biti samo sve bolje i bolje. I na kraju, u sportsku i gospodarsku, reli je donio i humanu notu. Donacija u vrijednosti od 2000 kuna prikupljena na prvom Quattro River Reliju predana je odjelu pedijatrije Opće bolnice Karlovac, a uvodnu riječ imao je Željko Magličić, osnivač ove utrke. Jako mi je drago da zapravo on završava danas, kulminira sa ovom jednom humanitarnom gestom koja dokazuje dakle, da svi sportaši pa i autosportaši su velikog srca. Ne samo oni nego i svi posjetitelji i gledalci, jer svi su oni zapravo donirali dobrovoljno određeni iznos od kojih smo osigurali evo ovo što vidite tu, to su redom higijenske potrepštine, slatkiši, didaktičke igračke koje je donirala županija i evo privjeci suveniri službeni od samog natjecanja koje je inače proizveo lokalni obrt iz Novigrada na Dobri. Zahvalio bi se svima njima, zahvalio bi se i Morani iz paviljona Kastel koja je jako pomogla u promociji i distribuciji tih artikala. Evo, žao mi je samo da ne možemo baš do djece da ostvarimo taj osobni kontakt, ali ja se nadam da iduće godine, nakon iduće Quattro River Relija, ćemo to biti u mogućnosti. Još bi se zahvalio i gospođi Vesni što je stvarno bila maksimalno korektna u suradnji, a čak i Vlatku Kovačiću iz grada, odnosno gradske uprave koji je opće na nju i uputio. Donaciju su primili djelatnici odjela pedijatrije, ali i predstavnica udruge Sveta Veronika Vesna Jagić. Udruga radi na poboljšanju i ugodnijem boravku djece na ovim odjelima. Mi smo tu da sa djecom odrađivali smo radionice, likovne radionice, glazbene radionice, čitali priče. Zapravo mi smo to nazvali da smo mi kao neke tete pričalice. Uz to smo pisali projekte, znači ovih 15 godina smo napravili preko 20 projekata, tri igrokaza za djecu smo napravili, skupljamo druge donacije, kupujemo materijale za rad sa djecom, igračke, bojice i tako to. Malo nas je korona zaustavila, pa onda zbog toga ne možemo na odjele, ali smo smislili način da smo ipak prisutni tako što smo uređivali neke hodnike, dječje radove stavljali i tako radili neke male sitne poklončiće kad dijete dođe u bolnicu da se može da ga nešto opet malo razveseli, da nije samo ono žalosno, bolesno i tako to. Uz donaciju sutrke dio je donirala i Karlovačka županija.
Duboko se nadam da ćemo evo, jednostavno to biti jedan kontinuitet našeg darivanja. Nedavno smo bili u Ogulinu, isto tako smo sa didaktičkim opremama pomogli i djeci koja su ondje smještena, ali evo, to je jednostavno naš redoviti rad i neka nam evo, svima bude ugodno u tome. Hvala. To je sve za danas. Budite s nama idućeg tjedna, nedjeljom u 1.